Dobrodošli u modul 5 našeg tečaja FAMS, koji se fokusira na ekonomiju sporta i financijski menadžment u sportu. Ovaj je modul osmišljen kako bi vam pomogao razumjeti financijske aspekte sportske industrije i opremio vas znanjem za donošenje jasnih financijskih odluka. Ovaj e-tečaj sastoji se od 2 detaljna videa i 4 interaktivne vježbe koje zadiru u ekonomiju sporta i strategije za stvaranje prihoda unutar sportskog sektora. Istražit ćete različite poslovne modele koji se koriste u industriji i naučiti o održivim načinima vođenja sportskog poslovanja. Kroz ovaj modul steći ćete dragocjene uvide u financijsko poslovanje sportskih organizacija. Razumjet ćete ključne koncepte kao što su tokovi prihoda, upravljanje troškovima i analiza ekonomskog učinka. Do kraja ovog modula bit ćete pripremljeni za analizu i tumačenje financijskih izvješća i razvoj strategija za poboljšanje financijskog učinka u sportskom kontekstu. Razvit ćete bitne vještine kao što su financijsko planiranje, proračun i financijska analiza. Vježbe će pružiti praktično iskustvo s financijskim scenarijima iz stvarnog svijeta, pomažući vam da primijenite kritičko razmišljanje i vještine rješavanja problema u okruženju sportskog menadžmenta. Također ćete naučiti koristiti financijske alate i softver koji su ključni za učinkovito upravljanje financijama. Jedna značajnost ovog modula uključuje prezentaciju o sportskoj ekonomiji i stvaranju prihoda kroz sport, s primjerima različitih poslovnih modela kao što su vlasništvo nad franšizom, sponzorski ugovori i prodaja robe. Dakle, istražimo fascinantan svijet sportske ekonomije i financijskog upravljanja. Započnimo!